U susret 69. Dubrovačkim ljetnim igrama predstavljen je program, ali i novi vizualni identitet festivala koji je podijelio dubrovačku javnost. Za ovo festivalsko ljeto vizualni identitet dubrovačkih ljetnih igara kreirao je Maro Pitarević u suradnji s grafičkim studijom Šesnić i Turković. Ovogodišnji dizajn kreće s jednom drugom temom. On naime poziva na preispitivanje ustaljenog, možemo reći tradicionalnog doživljaja kako igara, tako i grada. S umjetnicima se već ranije surađivalo, točnije 2013. No ovoga puta kreirali su jedno drugačije rješenje, a već sad je jasno da su njime izazvane podijeljene reakcije. U ovih nekoliko dana od kad smo ga predstavili smo čuli uistinu mnogo različitih interpretacija, što je i odlika svakog dobrog dizajna. Ne mogu reći, ne mogu, evo, moram biti iskrena, ne mogu, ali ne vuče me na ljetne igre. Ne. Meni se čini lijepo, mene gusta. Lijep je, daleko od toga da nije lijep. Ali prvo, ove dvije palme više ne postoje. Odnijela ih je palmina pipa. Dakle, palme ne postoje. Sad su posadili dva čempresa. Sad, eto, mogu, kad oni izrastu, ostvari to će biti. Ali za moj pojam je puno ljepše vidjeti zidine bez drveća. Sve što jednostavno je lijepo, aha, moderno, aha. Možda više to i nije moderno, možda je nama to moderno. Ovakve stvari postoje možda negdje već godinama. Novo rješenje cijeli je doživljaj festivala nastojalo učiniti zaigranijim, ali i provokativnijim. Ono što je važnije, ističu iz ureda igara, su komentari koje će ponuditi program 69. Dubrovačkih ljetnih igara. On svakako mora biti u skladu sa velikom tradicijom koju festival nosi, ali on mora imati i biti utemeljen i u suvremenosti. Kontrastom tradicionalnog i modernog pop jezika Neona želi se pozvati na preispitivanje tradicionalnih doživljaja Dubrovnika i igara, no na kraju posljednju riječ ipak ima publika, koja će dati svoj i konačan sud cjelokupnog doživljaja. U Dubrovniku je prikazan film o malenoj lavici Nori Šitum koja je digla Hrvatsku na noge. Autor filma poznat je hrvatski novinar Robert Tomić Zuber. Kinodvorana bila je puna ljudi koji su bez obzira na osjetljivu temu došli pogledati dokumentarni film o borbi Norinih roditelja za nju i pravdu. No ovaj film ima i poruku. Nama je želja nekako ovu priču diljem Hrvatske pokušati ispričati da se ona ne bi ponovila. I zato sam i zahvalan i zakladi Solidarna koja je nekako uzela ovaj film kao nekakav motiv za razgovor o fondu koji nam je nužan i za koji je jedini put da više ne doživimo priču kao što je to Nora. Odnosno da ne doživimo situaciju da majke, očevi moraju svoju djecu putem medija promovirati zbog toga jer se bore za njihov život. Mislim da smo društvo koje bi zaslužilo da barem kad je dijete u pitanju postignemo konsenzus, da toj djeci dajemo dostojanstveno jednakopravno poziciju mogućnosti da žive zdravi život, a ako je potrebno da se liječe, da se onda mogu liječiti. Slučaj Nore Šitum se ne bi smio više nikada ponoviti. Zaklada Solidarna zajedno sa Centrom za mirovne studije još u 6. mjesecu prošle godine pokrenula za peticiju kroz koju smo skupljali potpise građana i građanki kako bi pritisnuli vladu zapravo da osigura sredstva za liječenje i pristup lijeku djeci koja boluju od neuroblastoma. Svi se sjećamo tog slučajeva iz bolnice Klaićeva. Za svoje dijete se uvijek treba boriti, no u Hrvatskoj se neka te borbe pretvaraju u borbe s vjetrenjačama. Pa mi se cijelo vrijeme borimo s vjetrenjačama, ali dobro, mi smo navikli da je to tako. Međutim, nekada zaustavimo i vjetrenjaču i okrenemo i u drugom smjeru. I kako bih rekla, ovo je zbilja borba vrijedna toga. Znači, onaj krajnji rezultat koji želimo postići riješio bi tisuće problema građanima, svim građanima i građankama, ali svako od nas se nekada može naći u toj poziciji. Film Život od milijun dolara priča je o pohlepi i društvu koje ne odustaje. Priča o ogledalu svih nas, jer dijete je dijete bez obzira gdje je rođeno, živi i odakle dolazi. Priča o maloj Nori Šitum i njenim roditeljima koja je obilježila cijeli sklop humanitarnog djelovanja u Hrvatskoj posljednjih nekoliko godina, te dala pečat humanitarnosti, i onaj lijepi i onaj ružni.
U sklopu Dubrovačkog karnevala u prostorijama turističke zajednice grada Dubrovnika na Pilama otvorena je izložba Karakteri Držićevih drama mlade akademske slikarice Josipe Šare. Iako je mlada umjetnica bila odsutna zbog obaveza, izložbu je ukratko predstavila glasnogovornica udruge DART. A izložba je vezana za prošlogodišnje obilježavanje 450 godina smrti Marina Držića. I akademska slikarica Josipa Šare je učinila likove iz drama Marina Držića, ali na jedan poseban način vezano za maskenbar za karnevale u Dubrovniku. I što je kuriozno, njezine maske nisu maske za oči, što je karakteristično za karnevu, nego su njezine maske izostale i oči su izostale, a cijela ekspresija je na licu. Znači, na ustima vidite koji karakter i sve su te ulja na platnu su stavljena na jedan fond od gradskih zidina. Izložba se upravo zbog svojih motiva odlično uklopila u karnevo, a osim izložbe u prostorijama turističke zajednice mogla se pogledati i prezentacija kalupa za izradu maski. Inače, danas imamo od Galerije Artur prezentaciju kalupa za izradu masaka i to je povodom 25 godina bavljenja ovoj djelatnosti. Znači, ovdje je proizvod od 25 godina. Znači, svaki kalup možete učiniti beskrajno puno masaka, ovisi koliko imate radionica. Izložba je vezana za prošlogodišnje obilježavanje 450. obljetnice smrti Marina Držića, a ostaje otvorena do kraja veljače. Umjetnička galerija Dubrovnik priredila je zanimljivo predavanje Non plus ultra, koje se nadovezalo na još uvijek aktualni postav izložbu Točka iščeznuća fotografa Ahmeta Ertuga. Istaknuti njemački teoretičar Rolf Sachse ovim je predavanjem o fotografiji arhitekture kao posebnom žanru predstavio Ertugove fotografije na potpuno drugačiji način. Ovdje imate fotografije Dubrovnika, ali morate shvatiti da umjetnici imaju svoj poseban način viđenja i poseban način prezentiranja onoga što vide. Tako to funkcionira. Ja pokušavam pokazati odnos između svih fotografa s kojim surađujem i koji koriste iste materijale i iste ideje, ali ih donose na različite načine. Za Ahmeta Ertuga Dubrovnik je već postao, kako kaže, novi dom, a suradnja s gostujućim predavačem od iznimne važnosti. Drago mi je da su se u istom prostoru susrele moje fotografije i njegove intelektualne rečenice, te na taj način dajemo ono najbolje kako bismo ohrabrili i razvili dubrovačku fotografiju u ovom gradu prekrasne arhitekture i povijesnog nasljeđa kojeg želimo pokazati svijetu kroz fotografski objektiv. Ovo predavanje o fotografiji arhitekture od iznimne je važnosti jer upravo arhitektura čini Dubrovnik jedinstvenim, izdvaja ga od prosječnosti i smješta u sami vrh baštinskog nasljeđa. Akademik Stjepan Damjanović, predsjednik Matice Hrvatske, održao je predavanje u čitaonici Narodne knjižnice grada o glagoljici bez koje ne bi bilo moguće pisati povijest hrvatskog jezika. Iznimno važna baština upravo je glagoljica. Mislim da je osobito zanimljivo u njoj govoriti u Dubrovniku, jer Dubrovnik je središte hrvatske kulture, renesansi, u baroku, za različita ova razdoblja. Glagoljična sastavnica hrvatske kulture naziv je predavanja koje je održana u čitaonici Narodne knjižnice grad, a okupilo je i brojne posjetitelje. Ta tema je zapravo nešto što, zašto se Matica bori kroz cijelo vrijeme svoga postaka. Hrvatski identitet, hrvatski jezik. Glagolica su možda počeci toga i dobro je o njima govoriti, ne zato što možda mi o tome ne bi ništa znali, nego nas je potrebno uvijek iznova na to podsjećati. Predsjednik Matice Hrvatske govorio je o prostornom i vremenskom protegu glagoljice te o hrvatskim tekstovima njome pisanim. I bez razumijevanja što se to događalo s glagoljičnim tekstovima, kako su oni utjecali na one kasnije tekstove, ne možete dobro razumjeti procese koje zovete povijest hrvatske književnosti ili povijest hrvatskog jezika, pa i povijest hrvatske kulture. Zato je važno da znamo barem elementarno o tome. Akademik je istaknuo kako bez glagoljičnih tekstova ne bi bilo moguće pisati ni povijest hrvatskog jezika, ni povijest hrvatske književnosti.
U kazalištu Marina Držića održana je županijska smotra Lidrana 2018. na kojoj su sudjelovali dubrovački osnovnoškolci i srednjoškolci, mladi talenti za glumu na jednom mjestu i to sve u sklopu Lidrana. Izveden je čak 41 dramsko-scenski nastup, a teme predstava bile su različite. Jedna od njih progovorila je i o nasilju. Prvo da vas sve pozdravim. Mi smo dramski studio koji dolazi iz osnovne škole Župa Dubrovačka. Naša mentorica je profesorica hrvatskog jezika Asija Kursar. Evo, ne znam što još reći. Ima nas 22, pa naporno smo radili i trudili smo se da bi usavršili ovu predstavu. Tome kako nasilje nije u modi, a htjeli bi tome poslati poruku da nasilje se širi svijetom i da vidimo primjere koji sve više i više u sebi imaju nasilja i potrebe za nasiljem. Neki su se čak do ograda zaputili iz Korčule, a njihovi učitelji preponosni su na svoje mlade talente. Duge gaće smo glumili, ja sam bila mama i radilo se o tome da kao sin nije htio nositi duge gaće pa sam ga ja tjerala. Evo, to su moji učenici 4. razreda i igrokaz duge gaće. Ja sam jako sretna da su došli u Dubrovnik i da smo se tako lijepo proveli i bili su dobri, veseli i najvažnije da je ovo njima sve predstavljalo veliko zadovoljstvo. No, nisu se svi došli okušati na kazališnim daskama. Neki su bili prijeko potrebna podrška svojim prijateljima. Bilo je vrlo, vrlo zanimljivo. Posebno one koji su bili, meni se najviše svidjeli monolozi. To mi je baš bilo zanimljivo. Nisu mi se svidjeli ovako grupni zanimljivi događaji. I ples, pre početku je bio baš zanimljiv. Sad slijedi državni Lidrano. Svim pobjednicima želimo puno sreće i uspjeha. Treći svezak dvojezične knjige Nikole Čolaka, Važni dokumenti u sažetom obliku, predstavljena je u čitaonici Narodne knjižnice Grad. Ova knjiga sjajan je primjer na više načina, jer su Jadran i njegove dvije obale jedno tijelo. Kad nešto istražujete u Dubrovniku, istaknuto je ovom prigodom, vjerojatno je da su tragovi s druge strane obale, a kad je tu materiju netko istražio za vas, to je veliki doprinos. Ako želite upotpuniti svoj rad, trebalo bi da mjesec ili dva ili tri provedete izvan svoga grada, izvan svoje kuće, što nije lako organizirati. A ovako je neko, kao što je bio Nikola Čolak, koji je stvarno išao za nekim višim ciljem, imao stvarno jednu posebno široku viziju koja se rijetko viđa, to je zapravo napravio za svih nas i poklonio nam sve u svemu 90.000 podataka o našoj povijesti. Riječ je o dopisima iz 18. stoljeća koji opisuju pomorske veze između Hrvatske i Italije, koji su izvor za bezbroj tematika od vrsta brodova i imena, svrha putovanja, do trgovačke robe i gusarstva, a mogu se rekonstruirati i obiteljske veze. Jako vrijedni podatki, zato što je Jadran u 18. stoljeću posebno bitan za Hrvatsku i za hrvatsko pomorstvo, pa naravno onda podrazumijeva se i za Dubrovnik, tako da se baš radi o jednom vrlo bitnom kapitalnom dijelu. Dijelo je sakupljano po talijanskim arhivima i hrvatskom je narodu dano na vječnu upotrebu, a objavljeno je 19 godina od smrti zahvaljujući urednici knjige Zrinki Podhraški Čizmek, inače Čolakovoj unuci. I zapravo tamo gdje on stao, ona nastavlja, tako da je zasigurno da ćemo sve ono što on napravio nije objavio u dogledno vrijeme, nadajmo se da će izdavača biti, da ćemo to ugledati uskoro. Knjiga je objavljena 2017. a pred znanstvenicima je još puno rada, jer će se tijekom sljedeće dvije godine prikupljati građa za 4. svezak hrvatskih pomorskih regesta. Dubrovački simfonijski orkestar održao je u kazalištu Marina Držića prigodan koncert za Dan zaljubljenih Valentinovo. Thank you.
Bio je to poklon grada Dubrovnika svima koji se osjećaju zaljubljenima, a uoči koncerta na kojem je gostovala nagrađivana sopranistica Nikolina Pinko, posjetili smo umjetnike na probi. Operne arije često su povezivane s ljubavnom tematikom koja je bila glavna nit vodilja koncerta Dubrovačkog simfonijskog orkestra. I upravo se oko toga vrte i arije Done Ane iz Mozartovog Don Giovannija, potom Vilja Lied iz poznate Leharove operete Vesela Udovica, potom Strastvena Meine Lippen, Ciganka, ne? Strastvena ljubav. I potom slijede i neke od pjesama naših poznatih autora. Biće tu i Samo jednom se ljubi, Ja ljubim od Ive Robića, biće i Đela Jusića, to nećemo ni najaviti, nek bude iznenađenje. Ugledni dirigent Mark Tardiu ovom je prilikom naglasio važnost koncertne dvorane koja je potrebna za kvalitetan i cjelogodišnji rad Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Volio bih vidjeti u koncertnoj dvorani koja im je zaista prijeko potrebna. Rade odlične repertoare i festivale tijekom ljetnih dana, a s koncertnom dvoranom mogli bi svirati tijekom cijele godine. Na koncertu su bile neke od najljepših ljubavnih opernih arija, a svoje ljubavne stihove govorio je akademik Luko Paljetak. Cimbal, što ječe, kad bih imao da rodica i znao sve tajne i sva znanja, kad bih imao puninu vjere, a ljubavi ne bih imao, bio bih ništa. Kad bih na hranu siromasima razdao sve svoje imanje, kad bih tijelo svoje predao da se sažeže, a ljubi ne bih imao, ništa mi koristilo ne. Ljubav je srpnja, ljubav je dobrostiva, ljubav ne zavidi, ne hvasta se, ne oholi se, nije nepristojna, ne traži svoje, ne razdražuje se, zaboravlja i prašta. Umjetnička galerija mora pokušati usvojiti neke trendove i biti u tijeku s vremenom, ali se i vratiti na ono što je tradicionalno, izvorište i korijen, jer je dugačka povijest koja se ne smije zanemarivati. I ova nagrada koja je na tragu onoga što je prije rata postojala kada je umjetnička galerija organizirala svoje dva godišnja salona, želi odati priznanje ljudima koji su u proteklom jednogodišnjem razdoblju doprinijeli razvoju i radu umjetničke galerije Dubrovnik, doniravši svoja djela. Mislimo da se to poslanje naše ostvaruje, i to ne pomalo, nego zaista jednim užurbanim hodom, jer toliko je bilo čekanja na neke stvari, toliko je nekakvih manjkavosti i nekakvih rupa s kojima smo se suočili, da i želimo da se stvari nekako dogode brže. Evo, donijelo nam je situacija tu sreću da to stvarno tako i jest. Priznanja su dodijeljena brojnim umjetnicima koji su na neki način donirali svoja djela kako bi galerija napredovala i bila aktualna. Naime, ona je više akcentirana na ono što su ljudi pridonijeli radu galerije i što su recimo pridonijeli fundus, jer je većina onih koji su nagrađeni, odnosno koji su dobili priznanja, svojim djelima obogatila fundus umjetničke galerije. Posebno zadovoljstvo bilo je vidjeti mladu Margaritu Pavlić, učenicu 4. razreda osnovne škole Marin Držić, koja je osvojila prvu nagradu na međunarodnom likovnom natjecanju. Motiv je bio grad, zvonik, katedrala. Taj rad je bio prijavljen i radio su nekim čudom osvojio nagradu. Ali nisam mogla nevjerovati svojim roditeljima, pogotovo da svoja mami kad bi je to rekla, nisam jednostavno vjerovala. Kad sam bila mala crtam i jako sam sretna zbog ovega. Nastavit ću s radionicom čak i ove godine. Svatko tko voli ovaj grad trebao bi voljeti i institucije koje se bave kulturom, istaknula je jedna od dobitnica priznanja. I mislim da je ovo pravo mjesto i prava institucija u kojoj se treba nalaziti rad dubrovačkih umjetnika i mislim ostalih koji zapravo stvarno to jesu u pravom smislu riječi. Na svečanosti su priznanja uručena i Vedranu Grabovcu, Josipu Škerlju, Anabel Zanze, Dubravku Mokroviću, Antonu Cetinu, ali dodijeljena je i povelja za izniman doprinos fotografu svjetskog glasa Ahmetu Ertugu.